Žrtva recesije koja nas je pogodila je i Marko. Sredovječni muškarac s uspješnom tvrtkom koja je upala u dugove, 2,5 mjeseca proveo je u psihijatrijskoj bolnici Vrapče. Preko dana bi bio depresivan, čak bi mi se u nekim trenucima i neka vrsta agresije pojavila i jednostavno više nisam mogao funkcionirati. Redovito pijem, to su sredstva za smirenje, antidepresivi, čak i tablete za spavanje. Zbog iste dijagnoze, depresije, na liječenju je i Maja. Na rub su je doveli loši uvjeti na poslu, mala plaća i nemogućnost plaćanja računa i školovanja djece. Ja nisam mogla isto često po noći spavati, pa mi padale sve koje kakve ideje po glavi, pa mi dođe da uzmem lijekove, popijem, da zaspim za uvijek. Lijekovi su tek jedan od načina liječenja depresije. Iako je njihovo djelovanje trenutačno, dugotrajno rješenje je nešto drugo. Većina ljudi traži ili ima jednu zapravo fantaziju da će ta pomoć odmah doći čim počne piti lijek. Dakle, nemaju ljudi strpljenja raditi na sebi, nemaju strpljenja mijenjati svoje ciljeve jer je to teško. Umjesto da potraže stručnu pomoć, mnogi na svoju ruku piju lijekove. Iako u pojedinim ljekarnama imaju povećanu prodaju antidepresiva, ne može se reći da je sveukupna prodaja u porastu. Unatoč ovoj novonastaloj financijskoj nestabilnoj situaciji nije zabilježena neobičajena, odnosno uvećana prodaja antidepresiva ili lijekova za umirenje nego što je to inače. Loša gospodarska situacija, strah od budućnosti, pritisci sa svih strana, razlozi su zbog kojih sve više radno aktivnog stanovništva dolazi po pomoć u specijalizirane ustanove. I veliki broj takvih ljudi dođe psihijatru, a zapravo ne zna niti zašto je došao. I onda nakon par tretmana i kažu, a što mi vi možete pomoći? Ne možete mi vratiti posao, ne možete mi platiti režije, platiti stan itd. itd. No možemo i trebamo o problemima razgovarati i nastojati ih riješiti propisanom terapijom. Podaci Agencije za lijekove i medicinske proizvode govore da češće uzimamo lijekove koji brzo smiruju živce nego antidepresive. Da je riječ o ozbiljnom zdravstvenom i društvenom problemu, govori procjena Svjetske zdravstvene organizacije da će do 2020. depresija postati drugi svjetski zdravstveni problem. U našem studiju pozdravljam profesora doktora Vladimira Grudana. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jesu li ovi podaci točni? Posežemo li zbog svih ovih novih problema koji su u našem okružju, uvjetno rečeno, pa i ove recesije posljednje i gubitka posla, suočavanja sa ekonomskim problemima, češće za tableticama sreće, kako ih volimo zvati, jer na neki način izbrišu barem privremeno stanje nekakvog nezadovoljstva? Da, poseže se i to je sve više i više. I to pored same bolesti. Vidite, čak neću ni reći depresije, nego bolesti ili poremećaja, čak nećemo reći ni bolest. I pitanje je da li u pozadini depresija, pitanje je što mi sve dijagnosticiramo kao depresija, ali dakle raste jedna nesigurnost, raste nezadovoljstvo, jer što je depresija po definiciji? Depresija je po definiciji gubitak nekog ideala, gubitak nečega što nam je bilo vrijedno, gubitak vrijednosti. A prijetnja gubitku je strah. Prema tome, strah i depresija su negdje jako, jako blizu. Anksiozno-depresivni poremećaj. Tako je, to se obično kaže. I sad pitanje je da li je u pozadini više anksioznost ili je više depresija. Dakle, sigurno rastu ljudi koji traže pomoć za jedno svoje nesnalaženje u životu, gdje su, ponavljam, izgubili vrijednosti ili mogli bi izgubiti. S druge strane, ljudi su naučili da svoje probleme rješavaju instant. Fast food, ne? Dakle, puno je lakše nešto uzeti i ako ti netko nudi, ako u nekoga vjeruješ, ako je netko za tebe autoritet, pa ti nudi pomoć, onda se to puno radije i brže uzima nego da se zbilja ide na rješavanje problema. A ne kao što smo čuli, ko će mi platiti režije, ko će mi naći posao, ne radi se tako. Ali možda je odlazak psihijatru još uvijek tabu tema, jer ako kažete idem psihijatru, vjerojatno misle da si luda, ne da boluješ od nekakvog doista anksioznog depresivnog poremećaja izazvanog objektivnim razlozima. Jesmo još uvijek u tom dijelu tabu? Je. Toga ima kod nas, ali eto vidite, i vani na zapadu gdje se ide psihijatru, opet je porast lijekova još veći.
Naime, radi se o tome što pored toga što je dolazak psihijatru tabu tema, zbog ove potrebe da se riješe problemi na brzinu, nema se vremena niti razgovarati, niti raditi psihoterapiju koja ne mora samo biti od liječnika. Je li to manjak liječnika, sve više pacijenata ili jednostavno pacijenti sami zloupotrebljavaju ljekarne pa odu i nabavljaju lijekove na različite načine pa preko treće osobe, što nije rijetkost? U svakom slučaju toga ima, kako bismo rekli, odgovornost na strani bolesnika, jer znate, ne treba biti samo psihoterapija. Moj sin, moja supruga i ja napisali smo knjigu Primijenjena psihoterapija, gdje je, recimo, treba vidjeti i ovo što mi sad razgovaramo, itekako ima psihoterapijsko djelovanje, nije klasična, ali ima psihoterapijsko djelovanje, ali ljudi to ne žele. Zašto? Jer da bi mogli promijeniti svoju poziciju i svoje duševno stanje, trebaju sebe promijeniti. A ono što naš narod kaže, ja sam gazda pod svojim šeširom. I ljudi tako radije dobivaju rakove, tumore, druge bolesti, zato se ide stalno na sve moguće pretrage, jer im je draže da imaju neku tjelesnu bolest, što rješava liječnik, nego da malo si zamisle, pa bilo na psihoterapiji, bilo uz pomoć okoline, bilo uz pomoć pametnih knjiga, bilo uz pomoć savjetovanja sa nekim stručnjacima, da krenu na promjenu sebe, ne. Oni uzimaju lijekove i što se događa? Vjeruju, to je taj placebo efekt, da im ti lijekovi djeluju. Jasno da ti lijekovi mogu djelovati samo jedno vrijeme, da rješenje nije postignuto. Ne rješenje u smislu posla i ne znam financija i to, nego rješenje u jednome promijenjenome životnome stavu koji je nužan ako bi se htjeli boriti protiv depresije. Ali depresiju lijekovi, medikamenti neće riješiti, nego će ih samo odgoditi i produbiti. Po kolegama sve najbolje, ali nekad mi se čini da sve šteka i kod liječnika opće prakse, jer sve pripisuju nekakvom psihičkom zdravlju, pa često evo vam, ne znam, Normabeli, Helexi, Xanaxi, pa ste riješili svoj problem, a da ne upute stručnjacima poput vas, a pogotovo ne psihijatru, nego čak ni psihoterapeutu. Je li doista to toliko teško doći do psihoterapeuta i ako do njih dođete, onda uglavnom dolazite do privatnika koji često koštaju, a u današnje vrijeme rijetko tko se to može priuštiti? Problem je, kažem, na obje strane. Sigurno je da liječnik opće medicine, pogotovo sad u ovo ljetno doba kad ih je pola na godišnjem, da imaju po 50, 60, 80 bolesnika. I sad rasporedite njegovih 8 sati na tih 80 bolesnika ili 100, da on nema vremena. Ali ono što mi educiramo liječnike opće medicine, koje sad popularno se zovu liječnici obiteljske medicine, jeste, on ne mora voditi klasičnu psihoterapiju, ali smješak, ohrabrenje i tako dalje, već to je to psihoterapijsko djelovanje. Ali da bi tako mogao djelovati, on mora sam biti sretan, to jest duševno zdrav. Dakle, svaki liječnik treba itekako poraditi na tome da on ne bude depresivan, da on sebe sredi, da on bude optimistično raspoložen ili da bude optimista i onda će sa pogledom, smješkom, sa mahanjem ruku i tako dalje već mnogo toga napraviti, gdje će onda i na lijek gledati samo kao na nešto privremeno. Ja često put znam reći, evo ti lijek, a neka bude u džepu ili u taški, a ne u trbuhu. Neka to bude tvoj anđeo čuvar. Uzmi ga u krajnjoj nuždi. Dakle, u tom smislu bi trebalo gledati na to, a već to negdje djeluje ohrabrujuće, što govori, ja u tebe vjerujem da ti to možeš savladati. Da, dakle, neka bude pri ruci, treba raditi na samopouzdanju. Tako je. I pacijent, dakle, sam od sebe krenu. Pa znate, ono samopouzdanju, odnosno što opet supruga i ja jako puno govorimo o samopoštovanju, self-esteem, je nešto najvažnije. To je najvažniji dio koji nam je potreban da bi spriječilo ne samo psihičke, nego i tjelesne bolesti. Kad ti poštuješ sebe i kad ti vjeruješ ne samo u ono što znaš, nego i u nepoznati dio sebe, tada se ti nećeš plašiti budućnosti, jer ćeš znati da ćeš moći reagirati pravilno, adekvatno, bilo koji problem da ti se pojavi. Evo još posljednje pitanje koje me zanima. Riječ je o tome da sve više je na tržištu takozvanih knjiga samopomoći ili kako mi sve prevedemo na engleski self-help literature. Koliko ona zapravo dobra? Ili ovisi od autora do autora ili koliko može pomoći, a da je pacijent svjestan da se zapravo time olakšava na neki način cijelo stanje?
U većini slučajeva može pomoći. Dakle, ja sam sa mnogima razgovarao, mnogi to ljudi čitaju i sa mnogima sam razgovarao, jasno, ima onih koji od toga prave neku novu religiju, što nije u redu. Dakle, ne treba slijepo vjerovati i točno obavljati ono što pojedini autor govori, ali svi ti autori govore bez brige budi, ono ima u tebi nešto nepoznato, ima u tebi nešto što te voli, to jest ti sam sebe voliš i nemoj da krećeš putem depresije i autoagresije, jer mnogi ljudi zapravo su mazohisti i to moramo upozoriti. Tako da te knjige su u svakom slučaju preporučive i dobre su. Hvala vam lijepo, vjerujem da su čuli naši gledatelji ovu poruku. Dakle, lijekova što manje, odnosno isključivo u suradnji sa liječnikom prema propisanoj recepturi i navici uzimanja. I, hajmo reći, samo izvanredno kad treba, ima slučajeva gdje se bez njih ne može, ali to zbilja treba biti rijetko i treba tendirati što manje. Hvala vam lijepo na gostovanju.